Kako se osuđuješ da napraviš budalu od mene? Ovaj put se ne radi ni o sajoncima ili čak u mom sinu Kakarotu. Ovdje sam samo zbog da nikad ne podcijenio u stajonce. je tad rekao baš dirljive ri. Barok je sajan nižeg klasi, on je muž Ginja i otac dva sajonca. On je iskusan borac i posjećao mojnik sajanoje vojske, pod frizinim snagama sve dok nestati da friza planira uništenje sve nove rase. Bardock je želio da spazi svoju planetu, ali napad je bio toliko moćan da ga je sposlao kroz vrijeme. Gdje je upoznao Tobu koja ga je zarobila s maskom, pritvijajući ga da izbrši napad kao timebreaker na Dragobale ratnike i na e, samog Gokua. Sad ću vam pričati nešto što je no, no canon i što nije bitno za Dragon Overpower, overpower se na Super Saiyan 4 Goku koji je ustanio da povredi, da se su suprostavi Super Saiyan Goku u jednoj od borbi koji su učestovali Bardok i Mira, borili su se protiv Goku i Vegete. Bukvalno Bardock ih je smrvio kao male muhice, a i u jednom trenutku oni su se spalili i nastao su Gogeta, Fuzija, Plesa. Nakon nekog dužeg vremena sastavljali su super Genki damu. Ni ona nije bila domovanja, bila je sastavljena od energije Super Saiyan 4 Gogete, Bita i Pikola. Također bilo je tu i svemirski patrolira koji radi u galatičkoj, galatičkoj patroli. Ali evo što želim da kažem, Bardok je jača po tom maskom činga povriti, jednostavno ojača, jednostavno, jednostavno je nezaustavljiv ali što je najgore nema svoju kontrolu, bar je uspio gnuti miru preko granice do te mjere da ima dovoljno snage da postane univerzalna prijetnja, ako nije dimenzionalna. Također, da kada bi pokušao da se u, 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 oduprije u ovoj formi, jednostavno bi bar izgubio tijelo, izgubio možda i život nakon toga. E, u ovom trenutku mira može da ide kroz univerzume i kroz vrijeme, ali to vam ne može. Timebreaker je njeno to je šta vam kažem, ona je izumila breaker i ona bar, znači sada ubi kakata i on će ga ubiti, jedna sima ako bar nije toliko moralno i umno e, jak da se suprostavi miri i Tovi. Time Breaker maska povećava Bartokove sposobnosti dok se koristi kada ga, ne povredi, kada ga povredi neki protivnik, on će jednostavno poludjeti i prijeći svake granice e, svake granice prirodne moći. To je to što se tiče ovog klipa. Ako ste uživali, ostavite like, subscribe. Hvala na gledanju, do sljedećeg videa. Ćao.